Jesu li stigli rezultati 40 uzoraka koji su poslani na analizu u Zagreb, reći će nam ravnatelj Dubrovačke opće bolnice Mario Bekić, a s njim razgovara Pasko Tomaš. Pasko, imamo li novih informacija? Danijela, to pitanje ćemo postaviti ravnatelju Dubrovačke opće bolnice, docentu doktoru Mariju Bekiću. Doktore Bekić, dobar dan i dobrodošli u Dnevnik Dubrovačke televizije. Dobar dan, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Možete nam kazati evo najnovije informacije, odnosno posljednje podatke koje imamo o broju zaraženih koronavirusom u našoj županiji? Dakle, u ovom trenutku podaci nisu ništa novi. Ono što opća bolnica zna na temelju naših provedenih testiranja, da je jučer testiran 71 pacijent, odnosno 71 osoba. Od toga je 7 osoba bilo pozitivnih. Oni su rasponu od 1986. godina rođenja do 2000. godine. Porijeklo svih zaraženih je na istom mjestu, tako da ne postoji neka bojaznost da se proširila na grad, županiju ili slično. Dakle, svi se otprilike zarazili prema epidemiološkim podacima na istom mjestu i radi se o mlađim ljudima, 5 mladića i 2 djevojke. Ovi preostali uzorci koji su testirani, gdje se oni sada nalaze? Evo ovako, znači, kao što znate, mi smo nabavili PCR aparat za molekularnu dijagnostiku, osnovali laboratorij i od 15. lipnja samostalno testiramo. Jučer je prvi dio uzoraka od 31. gdje je ovih 7 pozitivnih bio istestiran i išlo je sve bez problema. Međutim, oko 20 sati sam informiran da je došlo do određenog zastoja i zastoj će biti otklonjen, ja vjerujem, kroz sat vremena, odnosno identificiran uzrok, a uzrok je najvjerovatnije nenamjerna ljudska greška, odnosno kontaminacija materijala. Veća šteta nije nanesena jer uzorci nisu ponovo trebali testirati, ali smo odmah sam kontaktirao kliniku Fran Mihaljević i kasno, negdje za ponoći, su poslati tih preostalih 40 uzoraka s jednim vozilom sanitetskog prijevoza i negdje oko 11 sati išlo drugo vozilo sa današnjih 40 koji su testirani u općoj bolnici. Znači, očekujemo 40 uzoraka od jučer i 40 od danas. Nažalost, opterećenje sustava je veliko, tako da evo zaista apeliramo na strpljenje osobe koje su testirane i jasno samo izolaciju i oprez dok ne dođu nalazi. Kada mogu te osobe koje su se testirale očekivati svoje nalaze? Je li danas tijekom dana ili će im sutra javiti? Po svoj prilici će to biti sutra ujutro. Možete li našim gledateljima objasniti što to znači kontaminacija materijala, dakle vezano za ovaj aparat koji je to, došlo je do te kontaminacije, što to znači? Pa nije došlo do kontaminacije aparata, već uzoraka. Naime, cijeli postupak ima dvije faze. Jedna faza, kad ste bili tamo i snimali i reportažu radili o tom molekularnom laboratoriju, dakle morate znati da se radi o novoj tehnologiji, molekularnoj tehnologiji, da mi nismo imali takav ni laboratorij, znači da je on stvara, može se reći, tehnološki od nule. Hvala Bogu, imamo dobre biokemijske tehničare i inženjere i magistru i našu doktoricu koja vodi to. Tako, unatoč oskudnosti u tim kadrovima, uspjeli smo držati ritam. Međutim, sam se postupak sastoji od dvije faze. Jedna je gdje dolazi nakon uzimanja, kad dođe materijal u sam sustav, znači on se nasađuje na svoju podlogu i u strogo kontroliranim sterilnim uvjetima takozvanog digestora se stavlja u jedan medij iz kojeg ide u PCR. Znači, za pretpostaviti je da je na toj razini došlo do nenamjerne greške, znači u prvom postupku, ali događalo se i u travnju i u svibnju i nije isključeno da će se uvijek događati. Na to ne možemo utjecati, ali važna je volja i dobra namjera. Obrađuju li se kontakti ovih 7 novozaraženih? Jasno da se obrađuju i evo, epidemiolozi su stalno na terenu. U slučaju da se osobe iz Dubrovnika ili županije dođu sutra ujutro testirati, hoće li njihovi nalazi biti gotovi u danu putem novog aparata ili ih i dalje šaljemo za Zagreb? Kroz idućih sat vremena bih trebao imati potvrdu da li se radilo o kontaminaciji. Ako će to biti, sutra bi se onda radili u Dubrovniku. Ravnatelju, hvala vam velika na gostovanju u Dnevniku Dubrovačke televizije. Hvala vama i vašim gledateljima. Danijela, čuli smo, bio je to ravnatelj Dubrovačke opće bolnice, docent dr. Mario Bekić. Možemo još dodati da od ovih 7 osoba nije nitko hospitaliziran, već svih 7 je na kućnoj izolaciji, odnosno samo izolaciji. Toliko za sada ispred Dubrovačke opće bolnice. Hvala lijepa, bio je ovo kolega Pasko Tomaš koji se uživo javio u Dnevnik s ravnateljem Dubrovačke bolnice.